Poštovani gledatelji, nedavno su i u Splitsko-dalmatinskoj županiji potpisani ugovori u svezi dodjele sredstava iz programa ruralnog razvoja. Na terenu smo posjetili dvojicu proizvođača mlijeka iz Cetinske krajine koji su pomoću tih sredstava opremili, osuvremenili svoju proizvodnju, odnosno uveli nove standarde. Jedan je veteran, a drugi mladi proizvođač. Pogledajmo njihovu priču. Za 47 ugovora iz programa ruralnog razvoja u Splitsko-dalmatinskoj županiji dodijeljeno je 41 milijun kuna, te su ugovori uručeni poljoprivrednicima i ostalima iz drugih djelatnosti. Među njima je bio i Ivan Putnik iz Brnaza, ove godine jedini iz sektora proizvodnje mlijeka na ovom području, a dobio je 1.270.000 kuna za mjeru 4.1.1 i 460.000 kuna za mjeru 4.1.2. Ističe kako bez tih mjera ne bi bilo moguće širiti posao. Mjera 4.1 negdje oko 1.300.000 kuna, novi traktori, kranilica, takozvana mikserica i novo sistem muže mljekovod za 10 muznih jedinica i čekamo svaki dan da se potpiše ova mjera 4.1.2, gnjojnica, takozvana crna jama i cisterna za odvoz te fekalije. To su sredstva 50%, 50 ja, 50 fondovi. Jeste morali vi onda podignuti kredit ili? Pa mi dižemo kredit da najvjerojatnije za isplatu svega i tako kad vrati evropska sredstva onda mi vratimo pa banke odmah pola. A to se isplati, bez toga ne ide? Ne, nema šanse da iko opstane bez toga. Ko misli ostati na nekim, da mora od toga živjeti, jer za mene nije 50 krava, to više nije, to je hobi. To su nekako neophodni standardi. Pa to je već oprema koja, tako rekući, u Evropi i prolazi, već oni su već prišli na takozvane ove sada jaču opremu i sve. Mi smo ovo morali već imati prije 50 godina, nitratnu direktivu i ostale stvari. Jedan je od veterana proizvođača mlijeka u Cetinskoj krajini, sve postigavši napornim radom, pa je tako danas povećao broj muznih krava i junica na farmi koja se prostire na oko 5000 metara četvornih. Ne mislim po godinom, ali po recimo ovom proizvodnju mlijeka u mlađe generacije, a mojom generaciji, mi smo tu negdje među prvi smo, ja i Marko Milanić i ostali koji smo se još održali nas 5-6. Tako da smo, to je 10-15 godina proizvodnja mlijeka, tako da sam morao reći jedni koji smo i ostali. Mi smo negdje u naš ušali sad 40 muznih krava i 20 junica, tako mi računa našu proizvodnju u roku 2-3 godine dođe da se svaki dan muze oko 50 krava, 1000 nešto litara mlijeka dnevno, da bi moglo ostati. A dnevno sad iđe oko 600 litara dnevno. Koja je otkupna cijena mlijeka? Pa meni je trenutno 3 kune, više 60 do 3 kune. Koliko ste napredovali vi osobno? Pa ja za sve gledatelje vaše televizije samo mogu reći, 2003. ja nisam imao ni kravu, ni traktor, ni zemlju, ništa. Ništa nisam znao oko toga. A evo danas imam 40 muznih krava i 20 junica i idemo dalje. Treba naravno ići dalje, zahvaljujući angažiranosti svih članova obitelji, ali i potporama, u ovom slučaju novcu iz programa ruralnog razvoja. Pa bez ovih sredstava ja mislim da će se svi ugasiti. Kogod ne bude moga bar 30% u svojome financijskom planu izvući evropskih fondova, ta će morati ugasiti OPG. Jer mi, pogledajte, Evropa, oni imaju pola poticaja, oni pola njihovog prireza poticaj, tako da bez toga nema šanse da mi ostavimo na tržištu Evropske unije. Ne moramo mi samo poticaj, on dobija traktor za 25% od ukupne cijene, dobija zemlju, dobija repromaterijal, junice i poticaj su na dosta, nije to samo u mjeri jedno, nego ima poticaja na dosta različiti poticaja, na zemljište, na ostalo. Putnik je ove godine jedini proizvođač mlijeka u našoj županiji, ali i šire, koji je dobio sredstva za ranije spomenute mjere, što znači da mljekarstvo stagnira ne samo u Dalmaciji, nego i diljem Lijepe naše. Ove godine sam sam se od mljekara. Ispod Karlovca sam ja išao sam na mjeru 4.1.1. Zamislite vi, Lika je gore ostalo, one 2 kune i 20 mlijeka, pa zamislite ko mora na tome ostati. Ljudi ne mogu, jednostavno gube i onda smanjivaju. Ali dosta komplicirani papirologija, recimo ti bodovanja i to. Po mojem je trebalo da je inspekcija od ministarstva poljoprivrede izaći na teren
i vidi gospodarstvo i kojem je gospodarstvu nužno. Kako inače ide na području Dalmacije? Vi ste predsjednik udruge proizvođača mlijeka Dalmacije. Pa mogu vam samo reći da je ostalo negdje oko cijela Dalmacija, pa negdje koji daju otkup, mlijeko na otkup, takozvani siranama ili mljekarama, negdje, pa nema nas ni 15. Da. A ostalo ima njih još par ljudi koji imaju po 10 krava, 15, 20 i dosta se njih pribacilo na sir. Ljudi prodaju sir, meki, tvrdi, od toga nekako žive. Među tih 15-ak mljekara djeluje nekoliko mladih koji su nada ove djelatnosti. Lani su kao mladi poljoprivrednici dobili sredstva iz programa ruralnog razvoja, što im je bio vjetar u leđa, govori Frano Mateljan iz Košuta, preuzevši gospodarstvo od roditelja, a tek mu je 21 godina. Je li sve isplaćeno, koliko vam je to pomoglo? I što ste nabavili pomoću tih sredstava? Pa isplaćeno je 80% od ukupnih sredstava. Znači imam još 10.000 eura kao u trećoj rate. Kupio sam sve što sam odlučio kupiti, znači 10 junica, traktor, sakupljač i ostale strojeve. Znači ukupni iznos iznosi 50.000 eura bespovratnih sredstava. To je mjera 6.1.1 za mlade poljoprivrednike. Mjera je realizirana cijela, znači sada je sve, samo čekamo na treću isplatu, treće rate i onda bi to bilo to i onda 5 godina nakon toga moram biti u tome. Bez dobivenog novca bilo bi teško raditi i ulagati u farmu površine oko 300 metara četvornih zajedno s okućnicom oko 1000 metara četvornih. Pomoću tih sredstava povećao je broj grla sa 20 na 40, kao i proizvodnju mlijeka sa 100-200 litara dnevno do današnjih oko 400 litara, a proizvodnju potiče i lokalna samouprava. Trenutno sam zadovoljan po cijeni mlijeka, znači mlijeko plasiramo u siranu Puđa u Čeporcama i još grad Trilj mene daje 50 lipa po litri mlijeka potpore. Mnogo mladih ne bi sada uradilo da nisu dobili mjeru. Mislim, ima i drugih mjera koje su dobile, a nisu imale ekonomsku veličinu za ići na ove mjere velike. Što je u planu sljedeće? Pa u planu je sada modernizacija, znači u planu imam stavljati mljekovod i gnojnicu za izgnojavanje i kupnju nove mikser prikolice za ishranu stoki, da sebe olakšam posao. Da. Ono što je najvažnije, cijela obitelj radi. Svi radimo, ja i otac i majka i sestra pomože, dobro mlađa sestra se školuje. Uglavnom cijela obitelj radi, svi radimo. Ima li nade onda za ove ruralne krajeve? Pa ima nade, samo treba raditi. Vidjeli smo, iako ih nema puno, oni ne misle odustati. Niti veteran Ivan Putnik, a ni Frano Mateljan, mladi poljoprivrednik. Oni svojim primjerom poručuju da je dobro raditi na zemlji. A trudimo se, šta ćemo, odabrali smo to i sad ćemo gurati dalje u to. Normalno svima bilo draže da se stočarstvo bolje razvija, jer stvarno je malo stoke ovdje u Cetinskoj krajini i općenito Dalmaciji stvarno. A potencijala ima, vidimo. Ima potencijala, ima. Ja bi sad dao da i da ove godine dade još 50.000, jer se momci rade i imaju volje. Ako se ne okreni ploča drugčije, nema šanse. No, mora nas ostati 5-6 i uporni, ali to je ništa. Ta, ne, ljudi ne, mi radimo za jednu dobru plaću i ulažiš u strojeve i sve, ali kad oko 10 godina stroje moraš promijeniti, na to opet na nuli. Možda će ova priča biti poticaj i drugima da ostanu na selu. Naravno, uz poticaje na lokalnom i državnom nivou, poput spomenutih sredstava iz programa ruralnog razvoja s početka priče. Podsjetimo, nedavno je u Splitsko-dalmatinskoj županiji uručeno 47 ugovora iz 7 operacija iz tog programa. Ukupne vrijednosti odobrene potpore 41 milijun kuna, od čega se najviše odnosi na mjeru 4, važnu za agrar. Konkretno odobrenih 20 milijuna od tog ukupnog iznosa. Tu su još i mjere za druge djelatnosti, primjerice gradnju 17 vrtića, zatim 10 mjera za šumarstvo, kao i dosta drugih mjera, koje će, vjerujem, pomoći da mladi ostanu privređivati i živjeti u svojoj domovini. Ono što bih željela reći, da me veseli da ima i takvih
poduzetnika i poljoprivrednika koji sve više koriste ovu veliku investicijsku mjeru programa ruralnog razvoja. Splitsko-dalmatinska županija, cijela Dalmacija je u većem je broju koristila takozvane male mjere koje su isto tako dobro došle i vrlo dobro podržavaju naše ciljeve za vitalne ruralne zajednice, ali nas u Ministarstvu poljoprivrede uvijek veseli da se traži mjera 4 i ona znači podizanje konkurentnosti, produktivnosti i novih tehnologija i jako mi je drago što smo posljednjim povećanjima alokacije koje su bile u 12. mjesecu obuhvatili niz vrijednih projekata iz Jadranske Hrvatske. Danas je ovim potpisom 47 mladih, uglavnom mladih ljudi usrećeno, osigurana na neki način budućnost. I to na taj način treba gledati. Nego 17 vrtića u našoj županiji, uglavnom u ruralnom dijelu naše županije, se grade iz ovih sredstava. Ministra rekla jedna ribarska luka, ja ću sada reći da smo već riješili, potpisali i gradi se luka Brižene, ribarska luka, ali do 1.4. smo aplicirali mi kao županija još jednu luku, a to je najstrojenija ribarska luka Komiža. Sjetimo se i lani smo imali ovakav potpis ugovora, pa ove godine i posebno mi je drago čuti da je gotovo najviše poljoprivrednika sa područja naše županije apliciralo na ove mjere. U svezi promjena u sustavu označavanja i registracije svinja kao dio paketa mjera s ciljem prevencije pojave afričke svinjske kuge u Republici Hrvatskoj, objavljen je novi pravilnik o obveznom označavanju i registraciji svinja koji stupa na snagu 1. travnja 2020. godine. Novim pravilnikom kojim će se u potpunosti preuzeti odredbe direktiva Vijeća Europske zajednice. Proširene su ovlasti i olakšan rad posjednika svinja u sustavu označavanja i registracije, dok su s druge strane propisani stroži kriteriji za prijavu premještanja životinja. Stroži kriteriji obuhvaćaju obvezu prijave odlazne i dolazne migracije svinja, obvezu prijave uginuća svinja, obvezu prijave klanja svinja na vlastitom gospodarstvu i za vlastite potrebe, te obvezu prijave krađe i gubitka svinja. Uz promjene koje će donijeti taj novi pravilnik, na snazi je i naredba o mjerama zaštite zdravlja životinja od zaraznih i nametničkih bolesti i njihovom financiranju u ovoj godini, kojom je određeno da se svinje moraju označiti čim prije, najkasnije do 60. dana starosti ili prije premještanja, ovisno o tome koji uvjet nastupi prije i zašto je odgovoran posjednik svinja. Uvođenjem strožih kriterija u trenutnim okolnostima prijetnje afričke svinjske kuge osigurano je učinkovitije praćenje premještanja svinja i u konačnici bolja zaštita zdravlja ljudi i životinja od zaraznih i nametničkih bolesti. Ja sam Stipe Vrlić, agronom firme Sjeme iz Splita. Tema ovog videa su električne, odnosno akumulatorske škare marke Auzonija. Akumulatorske škare Auzonija dolaze u opremi koja nudi, osim ruksaka, nudi i akumulator koji se nalazi sa leđne strane, nudi također i kabel, odnosno priključni kabel i na kraju i škare. Od dodatne opreme, ako je potrebno, također, da što je jako bitno da ne zaboravimo, je mogućnost ugradnje, naknadne ugradnje teleskopske palice koja recimo je potrebna ako imamo neke grane koje ne možemo sa zemlje dohvatiti, onda ugrađujemo tu teleskopsku palicu. Da kažemo i par riječi o tehničkim osobinama ovih škara. Vrijeme punjenja akumulatora je otprilike nekih 4-4,5 sata. Vrijeme trajanja akumulatora samog pri radu bismo rekli da je to 6-7-8 sati, gotovo cijeli jedan radni dan, što ovisi o mnogome, o spretnosti ili recimo načinu rada ili same aktivnosti rezača. Težina samog akumulatora je nekih 1,5 kg. Težina samih škara
je toliko lagana da one ne iznose niti čak jedno kilo, točnije 0,9 kg. Nakon što smo uključili akumulator na ovom crvenom dugmetu, sve što radimo, radimo u biti sa okidačom. Znači, prvu stvar koju trebamo napraviti je pritiskom dva puta na okidač, škare se otvaraju. Na škarama postoji crveno malo dugme koje nam služi za podešavanje širine reza. Pritiskom na crveno dugme čujemo zvučni signal i dobivamo u biti mogućnost reza koja je neke maksimalne veličine. Pritiskom drugi put na dugme dobivamo rez koje je u biti standardne veličine, koje nam u biti i služi kod velike većine grana, je ovaj rez sasvim, sasvim dovoljan. Svaki rezač će ubrzo nakon par odrezanih grana već shvatiti koliku moć ima u ruci i koliko je mogućnosti brzine rada i uštede vremena nude ove škare. Da bismo završili s radom, okidač je potrebno povući u položaj prema sebi, zadržati otprilike nekih 5 sekundi i nakon toga se škare mogu spremati. Ono što je još bitno napomenuti je to da je akumulator preporučljivo uvijek držati napunjenim. Također i akumulator kad se ne koristi, povremeno je preporučljivo akumulator napuniti. Alat je uvijek potrebno držati čistim. Također, potrebno je s vremena na vrijeme i ovu oštricu sa brusom nekada naoštriti ili recimo koristiti mast koji se koriste za ove prigone koje također dobijete u opremi pri kupnji ovih škara. I za kraj da spomenemo da škare dolaze po najpovoljnijoj cijeni trenutno na tržištu i možete ih pronaći u svim agrocentrima Sjeme. Na nedavno održanoj radionici o turističkom destinacijskom proizvodu puno toga smo naučili od poznatog svjetskog stručnjaka. Dakle, slijedi prilog o plavim turističkim minutama nakon zelenih minuta. Naravno, zeleno i plavo se moraju prožimati u turističkom proizvodu. U hotelu Park u Splitu održana je radionica o razvoju posebnih oblika turizma. U organizaciji Turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije, Turističke zajednice Splita i Udruge hrvatskih putničkih agencija. Namijenjena je edukaciji javnog i privatnog sektora, na kojoj je predavao Patrick Delaney, jedan od najkvalitetnijih stručnjaka za destinacijski menadžment u Europi i svijetu. To znači da smo doveli jednog od najkvalitetnijih stručnjaka za destinacijski menadžment u Europi, dakle čovjeka koji je među 50 najinspirativnijih govornika u Ujedinjenom Kraljevstvu i Irskoj, gospodina Patricka Delaneya. Dakle, radi se o dvije radionice, jedna danas, jedna sutra. Danas je uglavnom predviđena više za privatni sektor, iako privatni i javni sektor mogu i danas i sutra biti. Ono što je bitno naglasiti je da s ovim želimo povećati konkurentnost naše destinacije i u ovom situaciji smo Turistička zajednica Županije, Turistička zajednica grada Splita zajedno i UHPA u cijeloj ovoj priči kako bi u jednoj sinergiji
našli najkvalitetnija rješenja, najkvalitetnije edukacije koje su potrebne u ovom trenutku sa najviših razina, a to je gospodin Patrik Deleni. Naši turistički djelatnici moći će čuti od najboljih predavača kakvi su trendovi na turističkim tržištima, kako se na njima pozicionirati, kako se izboriti za svakog gosta i kako se potruditi da budemo vidljivi između svih turističkih destinacija. Danas smo svi dionici turističkog sustava, dakle iz turističkih zajednica, iz turističkih agencija i hotelijera na jednom predavanju u zajedničkoj organizaciji Udruge hrvatskih putničkih agencija i u suradnji sa turističkim zajednicama grada i županije, gdje smo na drugoj po redu edukaciji, prva je bila u 11. mjesecu prošle godine, doveli gospodina Patrik Delenija, koji je jedan od svjetskih priznatih, možda i top evropskih predavača na temu turističke industrije generalno, ono u čemu gdje se posebno specijalizirao je turistički marketing. To je sad, recimo tako, jedan logičan put, s obzirom da već nekoliko godina u suradnji sa županijskom i gradskom turističkom organizacijom radimo na razvoju proizvoda, odnosno dajemo dodatne razloge za posjet našoj županiji i gradu van one klasične turističke sezone. Dakle, u tom smislu jedan daljnji iskorak turističkog, odnosno marketinškog iskoraka našeg produkta kojeg ovdje imamo. Smatrali smo da je vrijeme za jednog ovakvog predavača. Evo i poruke Delenija, istaknutog stručnjaka. I think what's happening today in destinations is they're very conscious that tourism is not. Ja mislim danas je slučaj s destinacijama taj da su potpuno uvjerene da turizam ne donosi samo korist ljudima koji dolaze izvana, on mora biti i za korist ljudima koji tu žive. Dakle, prijedlog da morate naći oblik turizma koji ima dvije karakteristike. Jedna je ona koja će vam donijeti prihod, zaradu, ali ne donosi masovni turizam s mnogo ljudi. Moje mišljenje je da je ova destinacija idealna, jer ima sve, okoliš, dobre uvjete, sadržaj, hotele, hranu, ponudu. Upravo se to traži i ljudi su to spremni platiti. Nisam ovdje prvi put, a svakako neću biti ni zadnji. A može li sve prisutni virus ugroziti turističku sezonu? Koronavirus, zadnjih nekoliko dana samo o tome slušamo. Po mome mišljenju utjecat će i mislim da je vrijeme da se lagano oko toga, već sami sebi priznamo da to nije problem koji se događa negdje drugdje. Možda je tako moglo biti prije nekoliko dana, vidimo da je žarište evo nekakvih 400 km od Rijeke. Sad, ne ulazeći u medicinski aspekt te cijele priče, ako gledamo čisto turistički, ono što na neki način mislim da će se događati, a mislim da su mišljenja tu više manje usklađena sa svima, dakle, azijsko tržište koje je prvenstveno bilo pogođeno ovim problemom, u ukupnoj strukturi turističkih kretanja u Hrvatskoj ne predstavlja toliku količinu i tolike brojke koje će ozbiljno poremetiti sustav. Jasno, nekim tvrtkama će najdirektnije štetiti, prvenstveno onima koji rade isključivo sa tim tržištem. Međutim, nevezano za taj dio, ono što se sad na globalnoj razini događa je da ne samo ljudi iz Azije, nego ljudi iz Europe, praktički cijelog svijeta, trenutno ne rade na temu putovanja ništa. Dakle, stoje, čekaju i gledaju kako će se razriješiti cijela situacija. S dolaskom toplijeg vremena i protekom određenog vremena vjerujem da će se situacija stabilizirati. Dakle, ne očekujem da od svega toga neće baš biti nikakvih posljedica. Mislim da će nekih posljedica biti, ako ne ništa, barem već smo sad svjedoci toga da booking ide osjetno sporije nego je išao do sad, ali isto tako mislim da će se kroz narednih mjesec do dva dana puno toga razriješiti. Sad bi bilo prerano donositi bilo kakve zaključke u smislu da će to u ovom ili onom postotku ili u ovom ili onom načinu naštetiti našoj turističkoj sezoni. Ne zna se još kako će utjecati na sezonu, za sada je booking odličan, čekamo da se situacija raspetlja, onda ćemo svi biti malo pametni. Budući da su pred nama veliki izazovi, jedan od tih je i trenutni koronavirus, nadamo se da ćemo se svi dobro pripremiti, on će sigurno doći do nas, ali budući da je pred nama jedna dobra sezona, booking ide dobro, mi se toplo nadamo da će to biti kratkoročno i da to neće utjecati bitno na našu turističku sezonu. Evo još jedne poruke stručnjaka za kraj. Apsolutno ne više brojki. Ono što želimo, koji je pozitivan utjecaj posjetitelja. Ako idemo na brojke, to je kriva prosudba. Najbolja vježba da destinacija bude uspješna, da bude u rukama lokalnog stanovništva kao i posjetitelja. To je kombinacija, balans između to dvoje što čini destinaciju uspješnom. I think I always remember my mom
Lorda Mercina, and she always used to say, never believe your own lies. Ja se sjetim moje mame koja mi je uvijek znala govoriti, nikad ne vjeruj vlastitim lažima. Ono što moramo u Dalmaciji je biti potpuno uvjereni da imamo mnogo dobrih stvari, ali uvijek sami prosuđivati. Dakle, moramo se uspoređivati s najboljim praksama u svijetu i natjecati se s najboljima. U mnogim područjima smo odlični, ali ne vjerujmo vlastitim lažima i uvijek nastojimo biti bolji. But don't believe our own lies and always be pushing to be better what we do. Privatne šume u Hrvatskoj čine više od 20%. Do sada su bile zapuštene, ali sada postoji privatna inicijativa da se to promijeni. Na koji način vidjet ćete u prilogu koji slijedi. Kako privatne šume i dalje ne bi bile zapuštene i mrtvi kapital, postoji privatna inicijativa i velik šumski potencijal. U Hrvatskoj ima više od 660 tisuća hektara privatnih šuma, a u Splitsko-dalmatinskoj županiji 66 tisuća hektara, kojima treba gospodariti i staviti u funkciju turizma. Rečeno je na nedavno održanoj radionici u Splitu, u organizaciji Splitsko-dalmatinske županije i udruge Gora Dalmatina, te podršku Hrvatskog saveza udruga privatnih šumoposjednika. Moja funkcija je ovdje da populariziram udruživanje šumovlasnika, jer imamo jedan veliki problem, a to je rascjepkanost imovine ili posjeda. Svaki vlasnik svoje šume praktički ne može ništa puno napraviti, ali ako zajedno u sinergiji privatne šume i državne šume zajedno stave u funkciju svoju imovinu, onda možemo dati veliki efekt za turizam. Šumska područja, posebno našeg podneblja, imaju jednu svoju posebnu vrijednost. Međutim, nalaze se u jednoj situaciji, u jednom stanju zapuštenom, u njih se ništa nije ulagalo. Razlog osnivanja udruge je upravo u tom smislu, dakle prvo zaštita uređenja šuma. Bračani već imaju svoj pilot projekt, te djeluju putem udruge privatnih šumoposjednika sa 8500 hektara šumskih površina. Udruga ima 38 članova, uključujući i 5 lokalnih samouprava. U tijeku je izrada 10-godišnjeg plana uređenja privatnih šuma za cijeli otok, a pripremaju i prvu prijavu za izradu šumske prometnice, što je osnova za uređenje i gospodarenje tog prostora. Pilot projektu koji se događa na Braču, dole smo počeli, već su određeni korisnici, vlasnici šuma uredili svoje šume po struci koja im daje način kako i šta treba napraviti, koje radove. Kakve su naše šume ovdje u Dalmaciji, u priobalju i koliko ima privatnih šumoposjednika? Dakle, koliko ima privatnih šumoposjednika, to ovdje niko ne zna. Mi samo znamo da na području Splitsko-dalmatinske županije imamo cirka 50 tisuća hektara privatnih šuma. Inače, interesantan je podatak da na nivou Hrvatske imamo 23% privatnih šuma. Nažalost, s njima se naročito ovdje na našem području nije gospodarilo i ne gospodari se kako treba, jer oni nisu ekonomski isplativi. Oni su, njihova je funkcija prvenstveno društvena, da zaštitu postojeće zemljište, da očuvaju okoliš i da ih stavimo u funkciju turizma. Je li za izletnički turizam, je li za biciklističke trase i tako dalje. Važno je naglasiti da je omogućeno 100% financiranje iz EU fondova za izradu šumskih prometnica, poučnih staza i za konverziju poboljšanja sadržaja šuma. Mnogi vlasnici u privatnim šumama u Dalmaciji sad ne mogu uopće doći do svojih šuma. Postoji dio fonda, jedna mjera šumarska iz programa ruralnog razvoja, gdje daje mogućnost da se zajedno aplicira i država i privatni vlasnici šuma za fond za izgradnju šumskih cesta i koji je u iznosu pokriven fondom, to jest subvencijom od 100%. 15% daje Republika Hrvatska, 85% Evropska unija. Naime, mi smo jedina zemlja, mogu se pohvaliti, u Evropskoj uniji koja za određene poslove infrastrukture ima 100% financiranje. Dakle, prepoznali su neki ljudi u Europi vrijednost naših šuma, našeg bogatstva, mi ga još nismo dovoljno shvatili. Udruga upravo radi u tom smjeru i mi smo
osnovani 2013. godine. Prvi cilj je bio da ljude malo angažiramo i da im otkrijemo jednu tajnu, u navodnike tajnu. Naime, ljudi nisu niti znali da postoje sredstva za uređenje šuma, to je koristio neko drugi. Privatna inicijativa i poduzetnici su na neki način potakli povezivanje ove problematike u dva smjera. Prvo, obzirom da nas Europa promatra kao, kažemo, filter kvalitete zraka i prostor koji daje svoj obol u borbi sa stakleničkim efektima, svi naši EU projekti koji su vezani za održavanje i čuvanje šuma u startu imaju dobre ocjene i procjene da prođu. Poduzetnici su to prepoznali, a sad u ovome zamašnjaku važno je da jedinice lokalne samouprave daju podršku takvim projektima, sredstva će doći iz Europske unije, a nama koji se bavimo turizmom ostaje da im pomognemo u razvoju određenih vezanih proizvoda u predsezoni i posezoni koji nam mogu osigurati turiste. Jer činjenica je da danas ljudi posjećuju šumske prostore prvenstveno da bi rješavali respiratorne smetnje. Činjenica je da se takva odredišta traže i u predsezoni i posezoni. I u konačnici iskustva koja kod nas imamo sa šumskim prostorima na Brionima možemo preniti na našu županiju. Povezivanje sitnog stočarstva u principu rješava i dio održavanja šuma. I to je ta zaokružena priča u kojoj naravno, evo, i mi kao sveučilište, ja kao predstavnik Ekonomskog fakulteta, možemo dati određene sugestije i smjernice. Park šumi Marjan ima 100 hektara privatnih parcela. Inače, Marjan je prepoznatljiv kao rekreacijska zona, ali potencijala za razvoj tog turističkog sadržaja itekako ima. Stanje na Marjanu je malo drugačije u odnosu na druge šume, jer mi imamo naših 300 hektara zaštićenih prema Zakonu zaštite prirode, od toga je 200 u vlasnosti lokalne uprave i samouprave, a 100 je privatnih parcela. Dakle, u te privatne parcele mi kao ustanova samo upravljamo, dakle ne održavamo, a ovih 200 hektara održavamo sukladno programu gospodarenja od 2008. godine. Mi se sada evo pripremamo za ovaj natječaj za prirodnu baštinu koji je raspisalo Ministarstvo regionalnog razvitka i EU fondova. Dakle, mislim da je natječaj ide do 14.3. i mi ćemo tu prijaviti dosta noviteta na Marjanu. Dakle, i solarne ćelije i izradu nove promatračnice na sedlu i tako ima nekih tipa ekološki prijevoz. Prijavili smo nešto na Ministarstvo poljoprivrede, dakle mi pratimo ustanovi te fondove i jednostavno treba iznaći novca sa strane, što bi se reklo, ne iz gradskog proračuna, jer gradski proračun je pretanak za neke iskorake koje bi se trebali raditi na Marjanu. Kako se gospodarenje šumama ne bi percipiralo isključivo kao državno upravljanje. Zakonom su regulirana prava privatnim šumoposjednicima, te im je određena i savjetodavna služba, što su važne stavke za njihovo daljnje djelovanje, organiziranje i educiranje. Znači, mi tek počinjemo pokretati taj dio šumskog resursa u Republici Hrvatskoj. Njega ima oko 600.000 hektara i nadam se da za jedno 15-20 godina da ćemo reći da gospodarimo za jednako kao i država. Hrvatski savez udruga privatnih šumovlasnika. Član je Konfederacije privatnih šuma Europske unije, te ima podršku te EU obitelji. A najvažnije je iskoristiti spomenuta EU sredstva, poručuju i saveza, još uputivši poziv svima da potraže svoj vlasnički list i provjere jesu li možda posjednici neke šume za koju do sada nisu znali. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za ovaj put. Naše zeleno-plave priče možete ponovo gledati u idućoj emisiji. Lijep pozdrav! Thank you.